A studentski zbor Sveučilišta u Mostaru u saradnji sa Hrvatskom privrednom komorom organizovao je danas sajam poslova, čiji je cilj povezati poslodavce koji se susreću sa problemom nedostatka radne snage, ponajprije u sezoni i sa studentima koji imaju uslove i želju za sezonski rad. Ivana Rašić, predsjednica studentskog zbora Sveučilišta u Mostaru, je u našem mostarskom studiju. Želimo je dobar dan, dobrodošlicu. Dobar dan i vama. Evo, Ivana, kada govorimo o današnjem događaju, ovo je dakle treći put da se sajam sezonskih poslova organizuje u Mostaru. Kažete nam impresije kako je protekao današnji dan. Da, kao što ste i sami rekli, ovo je treći put da se sajam poslova organizira u Mostaru. To upravo pokazuje da su dva prethodna sajma prošla itekako uspješno. Ja osobno sam izuzetno zadovoljna današnjim odazivom studenata, kao i prethodne dvije godine. Dakle, današnji sajam poslova trajao je u vremenu od 11 sati do 14 sati, gdje su različiti poslodavci s teritorija Republike Hrvatske, točnije njih 21, predstavili djelatnost iz koje dolaze, također predstavili uvjete rada studentima, a svi zainteresirani studenti su naravno mogli pitati poslodavce sve upite i nejasnoće koje imaju u vezi budućih zapošljavanja. E, kažete nam, kad kažete koliko više od 20 dakle, tih poslodavaca, ko su ti ljudi, jesu li to ugostitelji, jesu li to uglavnom uslužne djelatnosti s obzirom na to da je riječ o dakle, ljetnoj sezoni na Jadranu, pretpostavljam da je to, da je u tome bio fokus. Da, dakle 21 poslodavac s područja cijele Dalmacije, pa tu je prvenstveno bilo težište na sektoru turizma i ugostiteljstva, dakle razni hoteli i takva vrsta poslova. Kažete mi, kakav je bio odziv studenata? Šta su vam oni rekli kada su došli, evo, pošto je u pitanju treća godina, kako se to sve organizuje, kakva je bila zainteresovanost ove godine? Studenti Sveučilišta u Mostaru su već itekako upoznati s ovim sajmom poslova, dakle ovo za njih nije ništa novo, te su i ove godine pokazali izuzetnu spremnost i zainteresiranost i kao što sam rekla ja osobno, a vjerujem i predstavnici Hrvatske gospodarske komore su iznimno zadovoljni odazivom studenata. Kažete nam, oni svi koji su dakle odlučili danas da dođu, zašto su bili zainteresovani? Da li su, da tako kažem, na neki način možda bili izbirljivi? Koji su poslovi koji su njih nekako najviše zanimali? Pa možemo reći, svaki student ima neki svoj posao koji on želi raditi. Nisu svi studenti jednaki po tom pitanju, ali upravo zbog tog naš studentski zbor organizirao je jednu anketu, točnije upitnik o mogućem zapošljavanju, gdje su studenti prije održavanja ovog sajma mogli ispuniti, dati detaljnije svoje podatke, informacije svojim budućim poslodavcima, kako bi to poslodavci prepoznali i kako bi se studenti što lakše zaposlili. E kako se i koliko se u stvari poklapaju želje jednih i koliko drugih? Pa ovako sad, želje studenata su različite, ali također različite su i želje poslodavaca. Naravno, svi poslodavci žele što talentiranije i kvalitetnije studente, ali ja ne sumnjam u kvalitetu svih naših studenata sa sveučilišta i iskreno se nadam da će svi studenti pronaći i zaposliti se baš u onoj sferi u kojoj oni žele, u kojoj se najviše vide. Onaj ko želi da radi, jeli, ostvarit će i pronaći posao. Kažete mi, kako i način će biti regulisan njihov boravak tamo? Da li je i to također Privredna komora na neki način riješila, ali to sve zavisi od dogovora studenata i onih kod kojih oni u stvari odu da radi? Pa to sve zavisi od dogovora studenata sa budućim poslodavcima. Smještaj, plate, pretpostavljam da i to mora biti na neki način regulisano. Da, naravno, svi poslodavci koji su danas iznijeli svoje poslove su svim studentima obećali naravno i smještaj i hranu, sve će to biti obezbjeđeno studentima koji budu radili na sezonskim poslovima. Koliko je poslova bilo u opticaju, ako možda već nismo spomenuli, i koja su to mjesta? Pa kao što sam rekla, 21 poslodavac
s raznim, stvarno raznim poslovima. Ne znam, bili su razni obrti, zatim hoteli, konobari, pizza majstori, sobarice, čistačice. Stvarno dosta širok spektar poslova. I kada oni počinju, kad već mogu da krenu na Jadran da rade? Naravno, poslodavci bi najviše voljeli čim prije, ali studentske obveze to našim studentima baš ne dozvoljavaju, ali to je naravno prilagodljivo, to je interni dogovor između studenata i poslodavaca, te je moguće da već neki studenti odu, ne znam, od 1. svibnja, 1. lipnja, kako kome odgovara i kako se oni interno dogovore. Nije sad nešto striktno određeno kad točno studenti moraju početi s obavljanjem poslova. E sad, ono što je najzanimljivije u stvari svim studentima koji su došli, mogu li za ovo ljeto da recimo zarade neki solidan džeparac, da poslije toga kada se vrate kućama da, ne znam, plate možda školarine, da na neki način utiču na svoj budžet, da jednostavno poboljšaju svoje uslove i školovanja, ali i života, što da ne? Da, ja vjerujem da mogu, jer stvarno svi poslodavci su ponudili bogat i kvalitetan program njihovog rada i djelovanja, te uopće ne sumnjam da će studenti također steći nova iskustva, steći nova poznanstva, ali i nešto i zaraditi. Kažite mi, pošto je ovo treći put da se organizuje sajam poslova, kakva su iskustva od ranijih godina, od onih ljudi koji su se vratili? Što se tiče prethodna dva sajma poslova, također odaziv studenata je bio jako dobar, te su mnogobrojni studenti, ne mogu vam sad reći srčnu brojku, ali brojni studenti koji su došli, razgledali taj sajam ili koji su popunili taj upitnik o mogućem zapošljavanju su na kraju i uspjeli iskomunicirati sa svojim poslodavcem i uspjeli dobiti posao. Pretpostavljam da se mnogi i vraćaju sljedeće godine da rade. Da, naravno. Ivana, hvala lijepo što ste nam došli, predstavili sajam poslova. Svima koji odu da rade, želimo uspješno raditi, da se vrati sa što više para, da sebi organizuju život u nastavku godine. Hvala još jednom. Hvala vama. Ivana Rašić, predsjednica studentskog zbora Sveučilišta u Mostaru, bila je s nama, govorili smo o sajmu poslova koji je danas organizovan. I još jednom vidimo se i sretno svima.